Sve veći broj iseljavanja i pad nataliteta posljedica su nedovoljne kompetentnosti mladih, čime su, čak i oni koji završe fakultete, prisiljeni raditi poslove za koje nije potrebna posebna stručna sprema. Budući da su takvi poslovi u Hrvatskoj izrazito malo plaćeni, želja za boljom zaradom dovodi do iseljavanja u druge zemlje. Gimnazija Gaudeamus, privatna srednja škola iz Osijeka, čija je misija razvoj i unapređenje obrazovanja, bavi se navedenim problemima posljednjih 20 godina, te su razvili poseban način obrazovanja koji će omogućiti djeci i mladim ljudima stjecanje potrebnih kompetencija za zaposlenje u struci. Oni će tada biti sposobni pokretati vlastite poslove, te zahvaljujući mogućnostima moderne tehnologije surađivati s inozemnim kompanijama bez potrebe za preseljenjem u drugu državu. Cilj aktivnosti koje će biti opisane u nastavku jest omogućiti svima vrhunsko obrazovanje i zaposlenje. U nastavku ćemo prikazati na koji smo način postavili ove aktivnosti u Gaudeamusu, a kompletno rješenje i aplikacije stavit ćemo na raspolaganje Ministarstvu obrazovanja za uporabu u novoj kurikularnoj reformi. Školovanje u Gaudeamusu dostupno je svim učenicima. Za roditelje i učenike koji trenutno ne mogu financirati školovanje, Gaudeamus je osigurao opciju po kojoj učenici mogu plaćati školarinu nakon završetka školovanja kad počnu raditi. Pri sklapanju takvih ugovora jamčimo da će naši učenici u roku od godinu dana po završetku fakulteta dobiti posao u struci, a u slučaju da se to ne ostvari, niti učenik niti roditelj nemaju obvezu plaćanja školarine. Najčešće je pitanje roditelja i učenika, ali i zainteresirane javnosti, kako mi kao srednja škola možemo biti sigurni da će naši učenici dugoročno biti tako uspješni i da će nam u konačnici platiti školarinu. Odgovor je vrlo jednostavan. Činjenice i sadržaj, to jest faktografska znanja koja se uče u srednjim školama ili na fakultetima, ista su za sve učenike. Ono po čemu se ljudi razlikuju upravo je način razmišljanja i primjena tih naučenih činjeničnih znanja, to jest kritičko i kreativno mišljenje. Kako bi naši učenici bili što uspješniji, Gaudeamus je razvio standardizirani proces koji se temelji na tri ključne stavke: kontinuitetu, organiziranosti i profesionalnoj orijentaciji. Pomoću navedenih stavki učenici uče činjenice, ali i usvajaju svih 8 ključnih kompetencija cjeloživotnog obrazovanja usvojenih od strane Vijeća ministara EU. Kako bi taj proces bio što bliži učenicima i što efikasniji, osmislili smo aplikaciju u kojoj smo u jedinstvenu cjelinu povezali elektronski dnevnik KNEX, sustav efikasnog učenja, sustav od dnevnog do godišnjeg planiranja, te najvažniji dio, sustav rane profesionalne orijentacije, Blitz. U aplikaciju je potom uveden i sustav alarmiranja, odnosno slanja obavijesti učenicima, profesorima i roditeljima o neizvršenim aktivnostima. Prva stavka, kontinuitet, podrazumijeva sustav učiti kako učiti, to jest sustav efikasnog učenja koji učenicima dugoročno skraćuje vrijeme potrebno za učenje. U okviru sustava učiti kako učiti, jedan od obrazovnih ishoda jest usvojiti vještine pisanja EU i ostalih projekata, što je izuzetno važna poduzetnička kompetencija. Kako bi prva aktivnost efikasnog učenja dala rezultate, potrebna je vještina organizacije u okviru koje naši učenici rade dnevne, tjedne i kvartalne planove aktivnosti. Tijekom planiranja aktivnosti u prethodnom koraku, odnosno u procesu efikasnog učenja, naučili su koliko im je potrebno vremena za svaku pojedinu aktivnost i kako tu aktivnost treba izvršiti do najsitnijih detalja. Prije pristupanja izradi plana za sljedeći tjedan, svaki učenik individualno analizira prethodni tjedan te pregledava što je napravio dobro, gdje je napravio određene propuste te ih u planu za sljedeći tjedan nastoji ukloniti. Mentori i roditelji svakog tjedna pregledavaju učeničke planove i sukladno svojim iskustvima i kompetencijama sugeriraju što bi se eventualno u tjednom planiranju moglo poboljšati. Uz pomoć prethodno navedenih elemenata, učenici prate nastavni proces, a kroz nastavni proces prvi i najvažniji zadatak učenika je da svoje korelacije i druga razmišljanja zapišu. Drugi zadatak je povezati svoja razmišljanja na logičkoj i činjeničnoj razini s gradivom nastavnih predmeta. Nakon nekoliko mjeseci,
aplikacija samostalno ističe predmet s kojim je učenik najviše povezivao i tako pored obveznih definiramo izborne predmete. U sljedećem koraku, iz predmeta koji nisu izborni i obvezni, učenici pišu eseje na osnovu tema koje su sami odabrali, a jedina smjernica koju dobivaju od profesora je da svaki esej mora biti povezan s izbornim predmetom. Na taj se način sužava unutar predmetna zona interesa i vrlo se brzo vidi prema kojem području unutar predmeta učenik ima više afiniteta. Primjerice, ako je izborni predmet biologija, kroz eseje se vrlo brzo očituje je li učenik više pisao o genetici, botanici, zoologiji i sl. Nakon toga se profesorske, učeničke i roditeljske aktivnosti pojačano usmjeravaju ka usvajanju činjenica i uočavanju uzročno-posljedičnih veza te razvoju kompetencija i vještina u području u kojem će učenik sutra raditi. Kako bi ovaj proces bio još efikasniji, ove tri, do sada neovisne aplikacije, upravo smo testirali i povezali u jednu jedinstvenu. Aplikacija omogućuje još kvalitetnije razredno i individualno praćenje. S obzirom na to da su učenici već u prvom koraku efikasnog učenja savladali sve aktivnosti koje ih vode ka profesionalnoj orijentaciji, profesor prilikom upisa školskog sata upisuje i aktivnosti koje učenici trebaju izvršiti po završetku nastave. Aplikacija krajem tjedna automatski izvještava učenika, profesora i roditelja o neizvršenim aktivnostima kako bi učenik u planiranju aktivnosti za sljedeće razdoblje jednostavno mogao planirati kako će nadoknaditi zaostatke. Ukoliko učenik to tijekom tjedna ne ostvari, profesori iz predmeta iz kojih nije izvršio svoje obaveze pozivaju ga na konzultacije na kojima se otklanjaju sve nejasnoće i rješavaju svi zaostaci. Ovakvim načinom odgoja i obrazovanja svako dijete ima mogućnost ostvariti svoje potencijale, pa možemo biti savršeno sigurni da će s lakoćom dobiti posao, biti izuzetni djelatnik, ali i osoba koja će odgovorno upravljati vlastitim, ali i drugim kompanijama. Ako imate nekoga s ovakvim kompetencijama tko je trenutno bez posla, predložite mu da nam se javi. Sigurni smo da ćemo mu u roku od nekoliko mjeseci pronaći vrhunski plaćeni posao u njegovoj struci.